10. siječnja obilježena je druga godišnjica tragičnog požara u hidroelektrani Dubrovniku Platu u kojem su živote izgubili Mato Maškarić, Davor Poznijak i Ivica Zvrko. Uzrok požara velikih razmjera su nestručna sanacija i nepoštivanje mjera, objavilo je državno odvjetništvo na svojim stranicama na početak rada hidroelektrane čekalo se više od godinu dana a čeka se i na odgovore o novoj sanaciji kako smo već izvještavali još u kolovozu prošle godine hep smo pitali koliko je koštala sanacija koje su tvrtke na njoj radile koliki su im iznosi isplaćeni te što je sa zaposlenicima hidroelektrane odgovore još nismo dobili pitali smo ta pitanja zato tomislava čorića ministra gospodarstva i održivog razvoja po čijom nadležnošću je hep to su sve upiti koje trebate poslati prema Hrvatskoj elektroprivredi, a pravo na pristup informacija ma vam omogućava da dobijete i odgovore na to. Čorić na brojne teme i inače odgovara paušalno, neupućeno i daleko od oduševljenog, o čemu smo više puta izvještavali. Mislili smo kako ćemo više sreće imati ako upit pošaljemo službama ministarstva. Nakon obavljene sanacije te po završetku ispitivanja i provjera, 28. veljače 2020. u rad je pušten agregat B sa svim pripadajućim pomoćnim sustavima, a 23. ožujka 2020. i agregat A. HEP je u sanaciju i dovođenje elektrane u pogonsko stanje utrošio 76 milijuna kuna. Za sve dodatne informacije ljubazno vas upućujemo da se obratite HEP-u. Bar smo otkrili cijenu sanacije za koju se od početka špekulira kako je rađena netransparentno i bez odgovarajućih natječaja. U međuvremenu za tragediju u ovoj hidroelektrani još nitko nije odgovarao. Suđenje o osumnjičenima u ovom slučaju počinje u srijedu 20. siječnja.